Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u još jedne vijesti televizije Jadran. Evo što iz njih izdvajamo. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović u posjetu Splitu i Sinju. Vrgorac nije izabrao gradonačelnika, novi izbori za 2 tjedna. Završila ultra, policija i hitna pomoć nisu imali ozbiljnih intervencija. Hrvatsko-novozelandski folklorni ansambl Kralj Tomislav nastupio u Zagvozdu. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović posjetio je danas sveučilište u Splitu gdje je otvorio program postakademskog zapošljavanja, da bi potom otputovao u Sinj gdje je pregledao radove na alkarskim dvorima i potvrdio kako će ove godine sudjelovati na Sinjskoj alki. Splitsko sveučilište radi odličan posao, zaključio je premijer Zoran Milanović nakon sastanka s rektorom Šimunom Anđelinovićem i obilaska nove studentske menze, još uvijek neuseljene zgrade u kojoj će dom pronaći 3 splitska fakulteta, prirodoslovno-matematički, pomorski i kemijsko-tehnološki. U sred grada, impozantna, prekrasna zgrada je neuseljena. To bi trebalo biti vrlo brzo gotovo i kad se to sve skupa zaokruži, to će biti jedna zavidna razina infrastrukture. Anđelinović je premijera Milanovića i potpredsjednika vlade Branka Grčića te njegovog zamjenika Roka Andričevića upoznao s problemima sveučilišta, dobivši obećanje za pomoć u granicama mogućnosti. Nakon obilaska kampusa premijer je otvorio program postakademskog zapošljavanja. Milanović je potom obišao radove na alkarskim dvorima u Sinju, kojeg vlada financira u iznosu od 50% troškova. Nisu to neki ogromni novci, ali opet su značajni. Dakle, najveći dio je grad, alkarsko društvo, država, županija nešto. Muzej Alke trebao bi biti otvoren pred ovogodišnju 300. obljetnicu Alke. Hoće li premijer biti na ovogodišnjoj Alki? Pa kako stvari stoje dolaze, mislim, ne znam što bi me trebalo spriječiti. U brojnoj Milanovićevoj pratnji na iznenađenje mnogih našli su se generali Čermak i Gotovina te poduzetnik Emil Tedeski. Njih je okupio ministar obrane Ante Kotromanović, a razlog je donacija Viteškom alkarskom društvu za dovršetak muzeja. To su ljudi koji žele pomoći izgradnji alkarskih dvora, pomoći organizacije 300 godina Alke, i zato ću posebno zahvaliti ovdje Gotovini koji ima malu firmu koji je rekao da, ja želim biti donator Alke. Muzej Sinjske Alke u alkarskim dvorima svečano će se otvoriti 8. kolovoza, dan uoči velike obljetnice ove viteške igre. Vrgorčani će za 2 tjedna ponovno na lokalne izbore. U prvom krugu najviše glasova osvojio je HDZ na čelu s Rudolfom Grljušićem, no to nije bilo dovoljno za pobjedu u prvom krugu. Prema prvim neslužbenim rezultatima koje je objavilo Gradsko izborno povjerenstvo, najveći broj glasova za Gradsko vijeće i gradonačelnika Vrgorca dobila je Domoljubna koalicija HDZ, HSS, HSP Ante Starčevića i HSLS. Dobili su 7 od 15 mandata, dok je njihov kandidat za gradonačelnika Rudolf Grljušić dobio 46,14% glasova. Bio je to povod za današnju konferenciju za medije u Vrgorcu. Mi smo prezadovoljni rezultatima jer Vrgorčani i Vrgorčanke se pokazali zajedništvo. Nama je malo nedostajalo, međutim uvjeren sam da u drugom krugu sigurno pobjeđujemo i znam da će i u gradskom vijeću budućem svi vijećnici prepoznati koji su ljudi birani i da će pokazati odgovornost i da će dati naravno podršku, a ne da se ponovo dijelimo. U Vrgorcu je pobjedio konkretni program i orijentacija prema budućnosti, jer Vrgorčanima ne treba eksperimentiranje, istaknuo je Ante Sanader. Građani su rekli svoje, mi smo mogli govoriti što hoćemo, ali jučer su građani rekli svoje, jer ovo je vrijeme popularno kad ono kao neki novi, ali dobro, i on je novi lik, mladi, neopterećen i svakako vjerujem i pozivam u stvari sve one koji nisu izašli jučer da izađu na sljedeće izbore, da daju potporu i oni koji su dali njemu proman ovom krugu i koji nisu, da u drugom krugu daju potporu Rudiju jer su vidjeli kvalitetu i vrijednost ovog kandidata. Neki koji eksperimentiraju ne završe dobro jer se sve svede na populističke mjere, ističe Sanader i dodaje kako kandidat Domoljubne koalicije nudi konkretan program uz pomoć europarlamentaraca iz Splitsko-dalmatinske županije.
Pozivam sve birače u drugom krugu da izađu, da glasuju za nas, za Domoljubnu koaliciju. Mi nudimo i konkretne projekte, konkretan program, nudimo i konkretna i stručna imena i sa razine Županije Splitsko-dalmatinske i u budućoj vladi Republike Hrvatske pa sve do Europske unije. Također imamo potporu i naših stručnjaka iz Vrgorca. Vrgorčani će na drugi krug izbora utrošiti 400.000 kuna. Tog troška ne bi bilo da su izabrali gradonačelnika u prvom krugu, poručili su predstavnici Domoljubne koalicije uvjereni u pobjedu u drugom krugu. U drugi krug lokalnih izbora u Vrgorcu ide i Ante Pranić s nezavisne liste mladih. Uvjeren je kako će građani upravo njemu dati glas. Nezavisna lista mladih osvojila je u Vrgorcu 1185 glasova. Kad se to preračuna u vijećnička mjesta, to je isti broj vijećnika kao što su imali prije pola godine, 5, dok je SDP osvojio 552 glasa. Pao je za jednog vijećnika, sad ima 2 vijećnika. Jedan ali vrijedan mandat osvojio je HNS sa 288 glasova. S Grljušićem će se u drugom krugu za mjesto gradonačelnika za 2 tjedna boriti Ante Pranić koji je osvojio 35,8% glasova. Pa prije ovih izbora mi smo rekli svaki glas ako dobijemo više od prošlih izbora da je za nas uspjeh. Mi smo stvarili veći broj glasova, znači možemo sebi smatrati da smo ostvarili uspjeh na ovim izborima. Poglavito ako uzmemo obzir da se u izborni ciklus u Vrgorcu uključio aktivno cijeli stranački vrh i stranačka mašinerija HDZ-a iz Zagreba pa čak i Brisela, tako da to je jako dobar rezultat. Unatoč zaostatku od 10% za Grljušićem, lider nezavisne liste mladih Ante Pranić vjeruje da ga može ugroziti u drugom krugu. Što se tiče gradonačelnika, 55% stanovnika Vrgorca su glasali protiv ovakve dosadašnje politike HDZ-ove u Vrgorcu. 45% su glasali za nastavak ovakve politike. Ako ti ljudi smatraju da Vrgorac svih ovih godina je vodila stranka, na čelu su vodio HDZ i da je bilo jako dobro, nek slobodno nastave. Mislim da će ovih 55% ljudi presuditi u drugom krugu. Ko će imati većinu u Vrgoračkom gradskom vijeću još se ne zna, no poznato je da će moguće koalicije ovisiti o izboru novog gradonačelnika. Mi smo najavili već u prvom tjednu neovisnu reviziju poslovanja svih ovih godina, temeljitu reorganizaciju gradske uprave što se tiče gospodarstva, pokretanje gospodarske zone Ravča. Ali mislimo da prije svega se mora promijeniti filozofija vođenja grada, jer grad nije mjesto gdje se zapošljavaju podobni, nego mora služiti svim građanima grada Vrgorca. Na jučerašnjim prijevremenim izborima HNS je u Vrgorcu osvojio 7,41% glasova i jedan mandat u gradskom vijeću, a interese HNS-a zastupat će Roman Tolj. U priopćenju su istaknuli kako su Vrgorčani pokazali da žele promjene i mlade ljude koji će pokrenuti njihov grad, te da im je dosta ideologija. Prema riječima predsjednika gradskog izbornog povjerenstva Đina Ružičanina, izlaznost je u Vrgorcu bila čak 67%, a po njegovim riječima nisu zabilježene nepravilnosti, odnosno nisu stigle pisane prijave. Tko će biti novi vrgorački gradonačelnik, bit će poznato za 2 tjedna, no ono što se već sad sigurno zna je to da će biti riječ o mladom čovjeku. Ultra karavana danas napušta Split i ide prema otocima. Trodnevno ludilo Split je pretvorilo u centar glazbenog svijeta, a deseci tisuća turista sa sobom nose novu razglednicu iz Hrvatske. Svakog gosta 3 dana dosta, kaže stara narodna. Sinoćnji završetak 3. dana Ultra Europe Music Festa 2015. označio je i kraj splitskog dijela najluđe zabave za ovu godinu. A 3 dana na Poljudu je trajao sjajan party. Sve je počelo u petak kada su Split preplavile rijeke mladih stranaca koji su na svom GPS-u kao odredišnu destinaciju imali zacrtan Hajdukov stadion. Volim Split. Prekrasan je grad, prekrasni su pejzaži. Sve puno krasnih ljudi i zabavno je. Tu smo došli zbog Ultra, ali posjetit ćemo i Hvar, Bol, Pag, Dubrovnik. Isplati se doći iz Australije u Hrvatsku. Preporučio bih Hrvatsku svima. Volim Hrvatsku. Ljudi su vrlo dobri, osjećamo dobrodošlicu. Jako mi se sviđa. Val pozitivne energije prenosio se Poljudom kako je noć padala, a partijaneri su željno iščekivali nastup Zvijezda večeri, Chemical Brothersa i DJ Tiesta. Upravo su Kemikalci uzrokovali jedini tehnički propust ovogodišnje Ultre. Naime, zbog posebne pozornice na kojoj su nastupali samo oni, vrijeme za postavljanje i skidanje stage izazvalo je 45-minutne pauze u programu koje su ohladile uzavrelu atmosferu. No mir nije dugo trajao. Nizozemski superstar DJ Tiesto sve je brzo vratio na svoje mjesto.
Subotu su sjajnim nastupima obilježili Martin Garrix i Armin Van Buuren, dok su u nedjelju do usijanja doveli Afrojack i David Guetta. Sve skupa je bilo zaokruženo sjajnim svjetlosnim efektima i vatrometom, a sva tri dana do zore nije bilo posustajanja. Zastave preko 120 zemalja vijorile su se poljudom. Upravo je Ultra ta sila koja je nekoga navela da pola svijeta proputuje u mali Split u maloj Hrvatskoj. A kad dođu tu, doživljaj je puno veći i puno trajniji od običnog festivala elektronske glazbe. Ultra! Big hello to Croatian people in Australia. Prema onome što su naši djelatnici mogli uočiti, najzabavnija ekipa dolazi iz Irske i Australije. Dok su i ostali jako veseli, kada se negdje pojave Irci ili Australci, tulum započinje odmah i na licu mjesta. Veseli, nasmijani sa samo dvjema mislima, zabava i piće. Naravno, obol su dali i domaći. No za razliku od pomalo razularenih stranaca, naši su se mirno namještali po VIP sektorima osiguranima preko prijatelja, rođaka, sponzora, redovito puneći svoje društvene mreže slikama naslovljenima Ultra, Ludilo, Zabava, Party i sl. Iako bi sve što iti mrvicu ukazuje na navedene izraze, nestalo čim bi blic na smartfonu odradio svoje. Ali to je Split, važno je drugima pokazati da si bio. Sve ostalo nije bitno. Ultra karavana danas plovi prema otocima. Najzagriženije i financijski najpotentnije partijanere čekaju još pool party na Hvaru i beach party na Visu prije nego cirkus ode daleko od Splita. A onda do godine sve ispočetka. Splitska policija navela je kako je tijekom Ultra festivala nije bilo ugrožavanja sigurnosti građana kao ni narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Također nisu zabilježene veće medicinske intervencije. Završio je trodnevni Ultra Europe Festival. Splitska policija je za prekršaj naplatila oko pola milijuna novčanih kazni, ali tvrde kako prije, za vrijeme i nakon održavanja festivala nisu zabilježeni značajni incidenti. Ono što je najvažnije naglasiti da prije, za vrijeme i nakon održavanja ovog koncerta nismo zabilježili sigurnosno značajne događaje u smislu narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, niti je u bilo kojem trenutku bila dovedena u pitanje osobna sigurnost građana. Privedeno je ukupno 300 osoba, od kojih 170 stranih i 130 hrvatskih državljana. Većinom se radi o prekršaju Zakona o sprječavanju zlouporabe droga i Zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Na 10 osoba smo obavili kriminalističko istraživanje. Protiv njih su podnesene kaznene prijave zbog sumnje da su počinile kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. Kaznena prijava podnesena je i protiv jedne osobe zbog počinjenja kaznenog djela krivotvorenja novca. Protiv jedne osobe kod koje smo pronašli 6 krivotvorenih novčanica od 1000 kuna i jednu novčanicu od 500 kuna, isto tako krivotvorenu, je podnesena kaznena prijava. Što se oštećenja imovine tiče, iz policije su naveli kako su oštećena 4 autobusa, dok drugih imovinskih oštećenja nije bilo. Djelatnici Zavoda za hitnu medicinu također nisu imali previše posla za vrijeme trajanja Ultre, te smatraju kako je sve proteklo u redu. Nismo imali većih problema, dobro smo se pripremili, a i organizatori su uvažili one zahtjeve koje smo dali, tako da je proteklo sve u redu. Pomoć je potražilo ukupno 130 do 140 pacijenata. Od toga su organizirani timovi na stadionu, imali 80 pacijenata, a ostali dio hitne pomoći, dakle timovi koji su organizirani za grad Split i tako dalje, negdje nešto više od 50-ak pacijenata. Od 80 ljudi koji su pomoć zatražili na stadionu, gdje je bilo aktivno 5 dodatnih timova hitne pomoći, njih oko 45% je odveženo u KBC, dok je ostalima pomoć pružena na terenu. Najčešće je bila riječ o lakšim povredama ili posljedicama uzimanja alkohola i opijata. Najčešće su voženi na hitan interni prijem i na hitan kirurški prijem te na psihijatriju. Dakle, u biti se najčešće radilo ili o nekakvim lakšim traumama, porezotinama i tako dalje, udarcima, ili o trovanju uglavnom alkoholom ili nekakvim opijatima.
Ostalih 52 pacijenata koji su zbrinuti u hitnim ambulantama u Splitu također je većinom otpremljeno na hitni interni prijem i psihijatriju, dok je desetak pacijenata upućeno na infektologiju zbog stomačnih smetnji. Leo Luetić, ravnatelj Županijskog zavoda za hitnu medicinu, tvrdi kako je sve proteklo bez većih problema. Za vrijeme trajanja festivala bilo je popunjeno i svih 20.000 kreveta u hotelskom i privatnom smještaju, pa razloga za zadovoljstvo imaju i u turističkoj zajednici grada. Ultra se sad seli na Hvar i Vis, a opći dojam je kako je Split još jednom kroz Ultru prošao bez većih posljedica, izuzev novca koji se slio u gradske blagajne. Predsjednik Sabora Josip Leko primio je službeni posjet predsjednika Nacionalne skupštine Republike Koreje Chung Hui-hua. Posjet je to najviše parlamentarne delegacije azijskog gospodarskog diva Hrvatskoj, koju tamo, vjerovali ili ne, slobodno možemo reći, obožavaju. Južnokorejsku delegaciju u Saboru su uz predsjednika Josipa Leku primili zastupnici Igor Dragovan, Davor Božinović, Marin Jurjević, Sonja Koenig i voditeljica Hrvatsko-Korejske međuparlamentarne skupine prijateljstva Mirela Holly. Zašto nam je Južna Koreja toliko važna? Prema riječima njegove ekscelencije Chung Hui-hua, do sada je njima daleku i egzotičnu Hrvatsku posjetilo 260.000 Koreanaca, a do kraja godine računa se da će ih doći 300.000. S ovom zemljom koja je do prije 40 godina bila primateljica međunarodne pomoći, a sada je jedan od najvećih gospodarskih divova svijeta, vežu nas skoro pa zaljubljeni odnosi. Koreanci obožavaju Hrvatsku i smatraju je jednom od najljepših zemalja na svijetu. Gospodarska i kulturna razmjena stalno rastu. Surađuje se na polju znanosti, a nema ni jedno otvoreno pitanje koje bi opterećivalo odnose koje je uvaženi koreanski gost nazvao kao odnos zaljubljene žene i muškarca. Imati takvo prijateljstvo od jedne uvažene članice međunarodne zajednice velika je čast i privilegija. Kako Hrvatska na to reagira? Konstatirali smo da između Republike Hrvatske i Republike Koreje nema otvorenih pitanja, da je suradnja na bilateralnom planu odlična, na više područja, gospodarstvo, turizam, znanost su glavni oblici suradnje. Hrvatska i Južna Koreja izvrsno surađuju i na multilateralnom planu u međunarodnim organizacijama. Također smo konstatirali da postoji mogućnost, perspektiva za još uspješniju suradnju na području investicija, trgovine, što ćemo naravno u budućem vremenu znati iskoristiti. Tijekom ove godine Hrvatska će poslati svog prvog veleposlanika u Seul, gdje se službeno otvara Hrvatsko veleposlanstvo kako bi dodatno osnažilo odnose koji su u snažnom usponu. Predsjednik Južnokorejskog parlamenta podsjetio je kako je snažan poticaj odnosu dviju zemalja bila posjeta Josipa Leke prije 10 mjeseci Seulu, te se od tog trenutka odnosi dinamično razvijaju. On vidi puno toga zajedničkog između Koreje i Hrvatske, a most prijateljstva su svakako stotine tisuća Koreanaca koji pohode Hrvatsku. Na izravno pitanje što ih privlači Hrvatskoj, prvi čovjek Koreanskog parlamenta bez dvoumljenja je odgovorio: neopisiva ljepota Dubrovnika, Zagreba, ali i ostalih hrvatskih gradova i područja, koje, kako kaže, najviše privlače korejske žene i čitavu srednju klasu. Lijepo je vidjeti uzbuđenje i zadovoljstvo korejskog izaslanstva pri pogledu na zagrebački Gornji grad i s konstatacijom da su u prelijepoj zemlji Hrvatskoj, za kojom toliko žude gledajući je iz magazina s TV ekrana ili s mnogobrojnih selfija. Bilo bi dobro kad bi svi mi u ovoj zemlji na nju bar na kratko pogledali očima jedne do ušiju zaljubljene u Hrvatsku Južnokoreanke. Od 1. do 18. srpnja hrvatsko-novozelandski folklorni ansambl Kralj Tomislav sa svojim prijateljima glazbenicima Maorima i Samoancima gostuje u 12 hrvatskih gradova. U sklopu turneje ovog su vikenda posjetili Zagvozd. Folklorni ansambl Kralj Tomislav već 22 godine djeluje pri Hrvatskom kulturnom društvu Auckland na Novom Zelandu kao jedan od najvećih promicatelja tradicijske kulture Hrvata u toj zemlji s velikom hrvatskom iseljeničkom zajednicom, a njihovo gostovanje u Zagvozdu dio je turneje Ujedinjeni u hrvatskoj pjesmi. Uspjeli smo organizirati divnu turneju u kojoj smo se predstavili do sada u gradu Zagrebu i u nekim mjestima odakle su naši iseljenici stigli na Novi Zeland. Za sada je to bila Podgora, Međugorje i Metković. Danas smo u Zagvozdu.
i nastavljamo nakon ovoga koncerta na Korčulu. U ansamblu također pjevaju i plešu Maori, Samoanci, Nizozemci i Englezi, koji zajedno s Hrvatima slave hrvatsku kulturu kao dio svjetske kulturne baštine. Na taj jedinstveni način Hrvati na Novom Zelandu daju svoj obol u izgradnji multikulturalnog društva i razvitku međusobnog poštivanja i tolerancije. Ekipa iz Novog Zelanda, naši Hrvati u drugom, trećem koljenu sa svojim prijateljima, Maorima i Samoancima su, ajmo reći, jedan promicatelj te jedne kulturne i emotivne i umjetničke veze koju imaju, dakle, naši Hrvati koji žive u Novom Zelandu i domicilno stanovništvo. Klapa Samoana, koju čini skupina samoanskih zaljubljenika u hrvatsku klapsku pjesmu, već je nekoliko puta nastupala u Zagvozdu, a ove godine su im domaćini odlučili odati i posebno priznanje. Prije dvije godine su bili, 5-6 dana su bili baš smješteni kod mene iznad konobe, i taj trg koji ćemo večeras proglasiti trgom klape Samoana je bio mjesto gdje smo se mi družili tih 5-6 dana sa svim našim prijateljima, gostima, gdje su oni izvodili svoju tradicionalnu haku, i evo ove godine ćemo im odati jedno, ajmo reći, malo priznanje. Maori i Hrvati njeguju dugogodišnje prijateljstvo, pa je ova turneja organizirana kako bi ih se upoznalo s hrvatskom zemljom čije pjesme toliko vole i pjevaju. Pitali su nas ko stoji iza ovako lijepih pjesama, kakvi su to ljudi. I onda smo mi odlučili dovesti ih ovdje da ih vide i upoznaju. Svi su oduševljeni sa Hrvatskom, sa ovim ljepotama, ali najviše zbog ljudi. Svoj nastup folklorni ansambl Kralj Tomislav imao je u okviru večeri Glumci u Zagvozdu, a sudomaćin večeri bila je Visoka vinska akademija Slavonski Brod. Za naše goste, naravno, prvo da krenem od natrag, to su slavonski kolači koji se kod nas u Slavoniji peku za svečane prigode i za svatove. Pa smo priredili pečene prasce, što bi rekli mi prasetinu, a za jelo koje će se jesti sa žlicom, to je naš slavonski čorbanac. Hrvatska turneja Ujedinjeni u hrvatskoj pjesmi održava se pod pokroviteljstvom i uz potporu Državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Ja sam tu pomogao kao veza sa Uredom za Hrvate izvan Republike Hrvatske, koji stvarno žele povezati sve Hrvate. Nema veze gdje su na svijetu, i to je njihov posao, ali stvarno su puno pomogli, više nego što smo mogli očekivati, financijski i organizacijom turneje. Stvarno su bili izvanredni. Od svojeg osnutka 2011. godine folklorni ansambl Kralj Tomislav njeguje, čuva i promiče hrvatsku kulturnu baštinu, nastupajući na raznim događanjima u hrvatskim i pacifičkim krugovima, čega je dokaz i ova turneja Ujedinjeni u hrvatskoj pjesmi. Otišao sam, morao sam, dio tebe ponio sam, tvoje ime, moje prezime. Otišao sam, morao sam, dio tebe ponio sam, tvoje ime, moje prezime. U Solinu je ovog vikenda održana klapska večer posvećena maestru Ljubi Stipišiću Delmati pod nazivom Oj more duboko. U sklopu Solinskog kulturnog ljeta održana je u gradini tradicionalna 15. po redu večer dalmatinskih klapa pod nazivom Oj more duboko, u znak sjećanja na pokojnog velikana dalmatinske pisme Ljubu Stipišića Delmatu. Nastupilo na ljetnoj pozornici gradine 5 klapa, a umjetnički ravnatelj večeri klapa bio je maestro Tonči Čičerić, ujedno i umjetnički voditelj klape Tragos iz Trogira koja je nastupila u programu. Evo, večerašnja već tradicionalna smotra dalmatinskih klapa koja se odigrava u Solinu na gradini u sklopu Solinskog kulturnog ljeta donosi nam program izvorne klapske pjesme, posvećen je maestru Ljubi Stipišiću u njegovom stvaralaštvu, ali smo se ove godine odlučili na mali odmak samo od njegovog stvaralaštva. Naravno, njegove obrade, njegove skladbe su i dalje okosnica ove večeri, ali smo uključili i druge klapske skladatelje i obrađivače koji su također dali značajni obol našoj baštinskoj pismi. U izvedbi
5 klapa, čut ćemo i tradicionalne skladbe i neke obrade. Mislim da sve u svemu jedna lijepa večer u kojoj ćemo se nakon ove estradizacije klapskog pjevanja uspjeti vratiti bar nakratko izvornoj pjesmi. Prva je na pozornicu izašla klapa Krunik iz Kućina na čelu s umjetničkim voditeljem Marijom Markovinom, a u programu su još sudjelovale ženska klapa kulturno-umjetničkog društva Salona pod vodstvom Jure Šaban Stanića, zatim klapa Baska iz Baške Vode također pod vodstvom Jure Šaban Stanića, klapa Tragos iz Trogira pod ravnanjem Tončija Čičerića te vokalisti Salone pod ravnanjem umjetničkog voditelja Mirka Jankova. Voditelj programa bio je kao i prošle godine Joško Vukšić, a koncertu je osim brojnih Solinjana nazočio i dogradonačelnik Solina Dalibor Ninčević. Na samom kraju koncerta sve klape dobile su zahvalnicu za sudjelovanje u znak sjećanja na svoj ovogodišnji nastup na večeri posvećenoj ovom velikom dalmatinskom i hrvatskom melografu, aranžeru, skladatelju i dirigentu koji je preminuo 9. listopada 2011. godine u 74. godini života. Ljubo Stipišić Dalmata bio je voditelj i osnivač brojnih klapa od kojih su neke Jeka Jadrana, Oktet Dalmacija Cement, Kantaduri, Trogir, vokalisti Salone i mnoge druge. Koncert je zaključen zajedničkim izlaskom na pozornicu svih 5 klapa te zajedničkom izvedbom skladbe Dalmatino povišću Pritrujena. Prisjetimo se još jednom tema dana. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović u posjetu Splitu i Sinju. Vrgorac nije izabrao gradonačelnika, novi izbori za 2 tjedna. Završila ultra, policija i hitna pomoć nisu imali ozbiljnih intervencija. Hrvatsko-novozelandski folklorni ansambl Kralj Tomislav nastupio u Zagvozdu. Poštovani gledatelji, evo nas na kraju prvog dijela vijesti televizije Jadrano. Ostanite s nama, uskoro se vraćamo u sport i vremensku prognozu. We'll be right back.